Očuvati tradiciju i običaje danas nije lagano. Najbolje to znaju oni koji se dugo bave folklorom. Franjo Matasović, član je KUD-a Vesela Šokadija iz Gundinaca već 50 godina. Puno se promijenilo od 68. da, mislim, ne može se uspoređivati i sve se promijenilo. Jel? Komplet se život promijenio i ljudi i drugačije se njegovalo. Mislim da su ljudi više živjeli taj folklor, da su bili upućeni u to sve, jer danas svakoga moraš naučiti sve. Sve moraš ga naučiti, prvi i drugi glas, i pjesmu, i tekstove, i stihove, i sve, a ranije to nije bilo. Tijekom svih ovih desetljeća obnašao je dužnosti predsjednika društva, voditelja skupina, a bio je među onima koji su prije 11 godina pokrenuli manifestaciju Šokački susreti. Ja sam jedan od ostali koji smo zamislili te šokačke susrete, odnosno krenili smo sa jednim danom, pa smo vidjeli da bi to možda bilo dobro da bude dva dana, pa tri dana, tako da smo mi to zajednički smislili, osmislili i evo došlo je do 11. susreta. 11. po redu susreti kroz tri dana predstavili su bogatstvo šokačke tradicije. Prva večer bila je rezervirana za dječje skupine, a druga za nastupe kulturno-umjetničkih društava iz Brodsko-posavske županije, ali i susjednih, te posebnih gostiju iz Vojvodine. Ljubav prema tradicijskoj baštini jeste ono što, ja mislim, povezuje oba KUD-a. A ljubav prema tradicijskom pučkom pivanju je također evo obostrana. Mi smo prvi put ugostili mušku pjevačku skupinu Zuce na našem Marijanskom pučkom festivalu i evo od onda mislim da to prijateljstvo traje već jedno 7-8 godina, ako ne i više. Potpora radu KUD-a i samoj manifestaciji svih ovih godina je i općina Gundinci. Bez toga rada i samoga ovoga događaja mislim da ne bi bilo ni sela ni naše baštine. Općina uvijek svake godine raspiše natječaj za kulturu i šport. KUD Vesela Šokarija se uvijek uredno javlja i dobiva sredstva i za ovaj sam događaj. Mi jesmo tu općina da pomažemo svim udrugama, ne samo KUD-u, ali ipak bez njih ne bi ovo bilo. Mi smo samo tu jedan mali kotači da im pomognemo u njihovom radu. Posebno veseli uključenost mladih u KUD. Meni je to jako drago što se djeca uključuju, da oni imaju svoj dan, tako petkom su uvijek djeca nastupaju i drago mi je što se ovdje naša predškolski odgoj uključio u ovo, tako da je jako, jako zanimljivo bilo gledati tu našu djecu. Bez našeg potomstva nema ništa. Mladi su najbrojniji i u KUD-u Krešimir Šimić iz Pocrkavlja, koji su prvi puta gosti na susretima. Naš KUD broji 30 članova, to su većina svi mladi ljudi, prosjek godina je 20-25, tako. Pretežno svi mladi ljudi. Kod nas nije problem, to eto, svi nas pitaju već šta je to. Kod nas jednostavno stari, znate kako ti da nemaju vremena, vamo tamo šta ja znam, ali kod nas evo, uspjeli smo da mladih ima i da to sačuvamo. Osim folklora i tradicijskih običaja, u Gundincima se čuvaju i tradicionalna jela. Udruga Gundinačke radenice pripremila je poznatu šokačku poslasticu. Pripremamo poderane gaće, lokšice, lomačice, lepinjice, sve to. Znači, to vam je prevedeno, znači o istom tijestu se radi. Nema razlike, a naravno svaka žena da svoj dodir ili tač na to. I onda je to posebno. Ja. 11. šokački susreti u Gundincima završili su u nedjelju nastupima pjevačkih skupina.